Film počinje s mladim čovjekom koji se budi u mračnoj sobi. Zbunjen je gdje se nalazi i kako je tamo dospio. Pokušava pronaći izlaz, ali nalazi samo WC i tuš. Počinje paničariti i udara po zidovima ne bi li privukao nečiju pažnju, ali nitko ne dolazi. Tada vidi računalni ekran koji kaže share i pokušava različite naredbe kako bi otvorio vrata, ali ništa ne radi. Kada konačno pokuša naredbu share, računalo počinje snimati, čineći ga da pomisli da ga netko promatra. Traži pomoć, ali nema odgovora. Treba koristiti WC, ali nema vode. Osjeća frustraciju, traži vodu i računalo odgovara s 5, što ga još više zbunjuje. Ne znajući što učiniti, leži na podu, osjećajući se bespomoćno i zarobljeno. Tijekom prijenosa, čovjek slučajno prdne, što mu iznenađujuće donosi bodove od gledatelja koji uživaju u takvom humoru. Koristeći te bodove, kupuje vodu da utaži žeđ. Dok se umiva, shvaća da ga pravi ljudi gledaju i nalaze zabavu u njegovim postupcima. Želeći zaraditi više bodova za hranu, počinje se glupirati, ali to nije dovoljno. Pokušava nasumične naredbe i uspijeva ugasiti svjetla prije nego što opet zaspi. Kad ga računalo ponovno podsjeti da dijeli, on krene u tiradu o svojoj situaciji prije nego što se tušira, što mu donosi još više bodova. S tim bodovima naručuje hranu, ali je razočaran kad dobije zdjelu pseće hrane. Unatoč pokušajima da je vrati, nevoljko je jede, pretvarajući se da je pas za zabavu publike. Njegove ludorije mu donose još više bodova, ali još uvijek ne može kupiti pravu odjeću. Prvi pokušaj kupnje odjeće mu donosi žensko donje rublje koje humoristično pokazuje na ekranu, nastavljajući zabavljati publiku u nadi da će zaraditi više bodova. Nakon nekoliko sati očaja, čovjek se slomi i zaplače te zaspi. Sljedeći dan se sabere i počne zabavljati gledatelje gimnastikom, plesom i spontanim mislima. Zarađuje dovoljno bodova za kupnju majice, madraca i zrcala za WC. Kako vrijeme prolazi, prikuplja više bodova što mu omogućuje kupnju odjeće, brijačih alata, pristojne hrane i čak alkohola. Jednog dana previše pije i razbije monitor praznom bocom, uzrokujući nestanak struje u svojoj sobi. U naletu bijesa pokušava skinuti monitor sa zida i pregleda otvor za hranu, ali ne nalazi izlaz. Udara monitor, ozljeđujući ruku, te doživljava nervni slom, moleći za puštanje. Ispričava se računalu za svoje ponašanje, moleći za još jednu šansu. Čovjekova očaj doseže vrhunac i leži na podu pomiren sa sudbinom. Napokon, računalo se uključuje i stariji čovjek se pojavi na ekranu, pozdravljajući ga. Stari čovjek otkriva da je i on zatvorenik u sličnoj sobi, ali ima više stvari nego protagonist. Objašnjava da ponekad dolazi do grešaka u sustavu i kad osoba dosegne određenu razinu, dobiva pristup zajedničkoj mreži, omogućujući im komunikaciju s drugim zatvorenicima. U početku protagonist vjeruje da starac radi za otmičare, ali ga starac uvjerava da su svi u istoj situaciji, probudivši se ne znajući kako ni zašto. Sumnjaju da je to povezano s dojebrikom i smatraju to šalom. Dok razgovaraju, čovjek shvaća da starac nikad ne prestaje pričati, skakućući s teme na temu. Ta navika mu donosi puno bodova, ali nervira protagonistu. Jedne noći se probudi zbog starčevog kašlja i priđe računalu da pita za njegovo stanje. U tom trenutku, čovjek također pokušava neke nasumične naredbe i otkriva druge zatvorenike, svaki s različitim brojevima kanala. Naš momak je kanal broj 14, dok je starčev 7. Pronalaze različite vrste sadržaja, poput lekcija kuhanja i tutoriala za šminkanje. Naš momak je posebno privučen prekrasnoj ženi koja podučava jogu. Kako dani prolaze, 14 većinu vremena provodi sa 7, pričajući, dijeleći obroke i čak učeći magiju od njega. Noću, starac ide spavati dok se 14 povezuje s instruktoricom joge i šalje joj donacije. Jedno jutro, 14 radi na novom namještaju kada mu 7 dolazi razgovarati. Prema starcu, ne mogu ostati na istoj razini jer će gledatelji prestati voljeti i neće plaćati. Vjeruje da trebaju rasti i širiti sadržaj. Međutim, 14 se ne slaže, misleći da trebaju raditi isto kako bi uspjeli. Slijedeći savjet, 14 pokušava nove žanrove poput stand-up komedije, vježbanja, kuhanja, pjevanja i magije.
To privlači novu publiku, rezultirajući većim brojem bodova. Odlučuje koristiti bodove za kupnju lijekova za 7, jer stalno kašlje. Tijekom kupnje, 14 pogriješi i završi gledajući sobu 11, žene koja se trenutno tušira. Jasno je bijesna zbog neprihvatljivog upada i viče na njega, optužujući ga da je otmičar. Međutim, 14 brzo objašnjava situaciju, tvrdeći da je i on zatvorenik kao i ona. Tada se 7 također pridružuje i 11 ih pita jesu li ikada pokušali pobjeći. Kao odgovor, 14 dijeli svoje ranije ponašanje koje je uzrokovalo kaznu. Žena misli da još uvijek trebaju analizirati sve informacije koje imaju i pronaći slabost u sustavu. Međutim, 7 joj govori da je snishodljiva i viče na nju prije nego što napusti razgovor. Zbunjen, El se pita zašto su odabrani, jer je čudno da bi tvrtka pružila smještaj i hranu nasumičnim strancima. 14 odgovara da nije bio nitko važan, ali ovdje je dobio priliku živjeti bolje jer sada nekome znači. Ova spoznaja ga duboko pogađa. Kasnije, 14 započinje mali show s lutkama napravljenim od čarapa, što zabavlja gledatelje i donosi mu mnogo bodova. Publika je zadovoljna što ga vidi u punoj izvedbi. Jedno jutro, poklanja 11 zavjesu za tuš, ali je to ljuti jer ne želi biti špijunirana. U sljedećim danima, 14 zabavlja publiku podučavajući ih crtanju, iako je sam užasan u tome, što lekcije čini smiješnima. Na kraju zarađuje puno bodova koje koristi za kupnju više namještaja. Međutim, žena više ne može podnijeti svoju situaciju i predlaže revoluciju. To izaziva žestoku raspravu između troje njih jer su 14 i 7 uvjereni da su ovdje dobili priliku za bolji život. Te noći, starac počne teže kašljati i čak se guši. Dodatno, iznenada dobije napad i njegovo tijelo postane paralizirano s licem pritisnutim uz monitor. Osjećajući hitnost situacije, 14 apelira na sve pretplatnike za pomoć, dok 11 pokušava pronaći korisnu naredbu na računalu. Usred ovog intenzivnog trenutka, El slučajno unese pogrešnu naredbu i kao posljedica, iz zidova počinju izlaziti plamenovi. Dvojac bespomoćno gleda kako 7 i cijela njegova soba bivaju progutani vatrom prije nego što ekran postane prazan. Ova tragedija ih ostavlja shrvane, pa ostaju tihi nekoliko dana, oplakujući gubitak. Jedno jutro, 14 razgovara s 11 i kaže joj da se ne krivi jer je samo pokušavala pomoći starcu. Sve što si rekla bilo je da je njegov kanal vatren, kaže, nije mogla predvidjeti što će se dogoditi. U pokušaju da je razveseli, izvodi još jedan lutkarski šou. Nakon nekog vremena, žena priznaje da želi napiti i pita ga da joj se pridruži. Naruče alkohol i počnu piti, prisjećajući se svojih posljednjih sjećanja na slobodu. U pijanom stanju, počnu plesati, iako nema glazbe. Na kraju njihovi trenuci postanu romantični i koriste ruke da se zadovolje gledajući jedno drugo, a bodovi počinju stizati. Sljedećeg dana, dok razgovaraju, 14 se slaže s 11, inim starim planom, svi zatvorenici trebaju se udružiti i pronaći slabost u sustavu jer starčeva smrt dokazuje da greške postoje. Nakon toga ide uživo i govori publici što se dogodilo. Ističe neobičnosti u sustavu gdje se nepoznate funkcije ponekad pojavljuju i ako ih mogu iskoristiti, bunker bi se mogao otvoriti. Ubrzo nakon toga, instruktorica joge 28 kontaktira 14 i izražava da joj se svidio njegov govor. Nakon kratkog razgovora, 28 odlazi spavati dok 14 i 11 počinju provjeravati druge kanale. Sretni su što nekoliko drugih zatvorenika podržava njihov plan za pronalaženje grešaka. U sljedećem prizoru, 28 započinje svoju jogu, tijekom koje razgovara s 14, govoreći mu da je popularan jer ljude čini sretnima, što je izuzetno vrijedno, iako ne toliko vrijedno kao njezina stražnica kada radi poza stabla, ali svejedno vrijedno. Kako se razgovor razvija, poziva ga da joj se pridruži u jogi, što on prihvaća, ali ubrzo nakon toga 11 intervenira i traži da se vrate na posao. Sljedećih dana 11 nastavlja provjeravati druge kanale kako bi prikupila informacije o greškama. Na kraju otkriva neke korisne stvari poput kontrole zraka i čak pomicanja zidova. To joj pomaže shvatiti da su sobe na različitim mjestima, pa odlučuje nacrtati kartu mjesta i podijeliti ideju s 14, ali on nije toliko uzbuđen kao prije. Čini se da mu je 28 dala do znanja da je biti sretan jako važno u onome što rade.
Kaže joj da su neki ljudi ovdje sretni, pa ne bi trebali uništavati njihovu sreću, ali 11 ga ignorira i pobuni se, skraćujući kosu. Te noći, 28 započinje svoju jogu, ali to smeta 11, pa razgovara s instruktoricom joge, rekavši da su noćne sesije nepristojne jer ometaju druge da spavaju. Počinje svađa između dvije žene, a 28 optužuje 11 da tretira druge blogere kao svoje lutke. Čuvši buku, 14 dolazi između njih da ih zaustavi. U tom trenutku počinje razumijevati 11 inu točku gledišta i odlučuje nešto poduzeti. Ide uživo i traži sve druge blogere da mu pošalju jedan bod. Dogodi se greška i njegovi bodovi brzo rastu. To ljuti instruktoricu joge i naziva ga lopovom. Svađa se pogoršava i 11 uzvraća 28 čineći da kiša pada u njenoj sobi. Tada 11 unosi naredbu, toplina njihovog svjetla, što postavlja 28 inu sobu u plamen. Ubrzo nakon toga, i soba 11 također zahvati vatra, kao što se dogodilo sa 7, ovom sobom prije njene. Vidjevši to, 14 pada na koljena i počinje plakati, ali iznenada se otvaraju vrata iza njega pokazujući sunčan dan vani. U šoku prilazi vratima da pogleda vani, ali tada monitor pišti. Vraća se da kaže drugim blogerima da su uspjeli, ali njegova sreća ne traje dugo jer se vrata ponovno zatvaraju, zarobljavajući ga unutra. Kraj. Hvala na gledanju, ne zaboravite se pretplatiti, vidimo se u sljedećem videu.